Hvala vam, predsjedavajući. Kad govorimo o proračunu za 2021. godinu, govorimo o prvoj od 7 godina koje nam nadolaze u sedmogodišnjoj financijskoj ovojnici. Kad govorimo o proračunu za 2021. godinu, govorimo o povratu sredstava koje smo uplatili u Europu, u europski proračun. Proračun nije dobar. Htio bi navesti recimo program Horizon 2030. koji je trebao imati i do 140 milijardi eura u 7 godina. Njega ste srezali na samo 85 milijardi i to ironično jučer na Svjetski dan znanosti za mir i razvoj. No da spomenemo i način na koji se novac troši, odnosno na koji se kontrolira njegova potrošnja. Imao sam osobno čast pred nekoliko tjedana biti u Bugarskoj, u njihovom glavnom gradu Sofiji, gdje sam imao priliku govoriti, imao sam čast govoriti pred desecima tisuća prosvjednika koji su već 4 mjeseca prosvjedovali protiv bugarske vlade. Građani su bili ogorčeni što Europska unija, sad već 13 godina od ulaska Bugarske u Europsku uniju, financira bugarski establishment. U isto vrijeme Bugarska je nažalost među najsiromašnijim zemljama u Europi. I moja Hrvatska je odmah zbog Bugarske među najsiromašnijim zemljama u Europi. I u Hrvatskoj su građani ogorčeni na koji način se troši novac iz europskih fondova. U Hrvatskoj de facto nema učinkovite kontrole sredstava iz europskih fondova. Kad se uoči neka nepravilnost, to se prijavi OLAF-u. OLAF to spusti na nacionalno tijelo, na AFKOS, koje je dio Ministarstva financija i prema njihovim vlastitim tvrdnjama oni nemaju mehanizme da kontroliraju kako se taj troši novac. Oni šalju upit Hrvatskom državnom odvjetništvu, koje je tradicionalno neučinkovito, s jedne strane, i s druge strane, samom tom tijelu koje raspisuje natječaj, da kontrolira samo sebe. Dakle, pita se lopova je li on lopov, on odgovara da nije lopov i zaključi se da je sve u redu sa tim novcima. Umjesto da se rasipava novac na ovaj način, bolje bi bilo da smo otvorili program univerzalnog temeljnog dohotka i da smo taj novac podijelili građanima. Danke.